13. koordinacija Savjeta mladih bila je prilika i za razgovor s mladim poljoprivrednicima. Organiziran je tako okrugli stol, a svoja gospodarstva predstavili su Zvonimir Kalić, obitelj Primorac, te OPG Stjepan Vučković iz Prnjavora. Prilika je ovo bila za razmjenu iskustava, ali i razgovor o aktualnim poljoprivrednim temama. Danas će nam govoriti o svojim gospodarstvima, koliko se već bave u poljoprivredom, kad su postali mladi poljoprivrednici, koje su to beneficije koje imaju mladi poljoprivrednici u Republici Hrvatskoj. Nakon toga upoznaćemo se s najvećim problemima s kojima se oni susreću, a ako Bog da, onda će nam moći reći koja su to rješenja. A mi ćemo kasnije to podržati u našim zaključcima svoje naše koordinacije i proslijediti i Središnjem državnom uredu za demografiju i mlade, ali i Ministarstvu poljoprivrede. Naglasak je ipak bio na problemima. Situacija u poljoprivredi je kompleksna. Poteškoća je puno. S njima se susreću i mladi. Obitelj Primorac bavi se uzgojem šipka te proizvodnjom čaja. Ističu problem su financije. Nedavno smo 2019. osnovali naš OPG i s obzirom da nam treba dosta mehanizacije i to, naravno, trebaju nam financije. Uskraćeni smo po tom pitanju. Nadamo se da će uskoro ti novi natječaji izaći, da će nešto od tog biti, da ćemo se moći prijaviti, naravno da će nam to sve uvelike moći pomoći. Na neke mjere već su se i javili, konkretno na mjeru 621, potpora ulaganja u pokretanje nepoljoprivredne djelatnosti. Dokumentaciju su predali još u rujnu prošle godine. Još uvijek evo, nemamo nikakvu ni informaciju, ni da li smo prošli, nismo li prošli, šta će od tog sveg biti, tako da nam je to onako malo tenzija, ali birokracija. Da, nadamo se da ćemo makar nešto saznat, nadam se da će uskorije vrijeme neki drugi natječaj iznaći, nadamo se točnije ovom za mlade poljoprivrednike baš da se možemo prijaviti na taj, jer uvelike znači, te financije i mogu pomoći vjerojatno svima nama, ne samo kao mladim poljoprivrednicima, nego općenito svakom poljoprivredniku. Sporo rješavanje natječaja i papirologija bila je samo jedna od tema okruglog stola. Razgovaralo se i o nelogičnostima u samoj definiciji mladog poljoprivrednika, općenitim temama stanja u agraru. Ima puno problema kojima se mladi poljoprivrednici susreću, to je prvenstveno naravno zemlja, kako bi mogli proizvoditi, naravno je nekakav otkup finalni samog tog proizvoda i naravno samo tržište. Jel? Susreću se naravno mladi poljoprivrednici sa financijskim poteškoćama, kad možda ne povuku nekakva određena sredstva, jednostavno moraju uložiti financijska vlastita sredstva da bi se taj posao mogao zarotirati, da bi se nekakva proizvodnja mogla, ajmo reći, započeti za krenuti i stvarati nekakve svoje doprinose i nekakav prihod od toga na kraju dobivati. Mladi poljoprivrednik Zvonimir Kalić dobru priliku na svom gospodarstvu vidio je u širenju proizvodnje, to jest povećanju palete proizvoda koju nudi svojim kupcima. Kaže, bitno je biti drugačiji od ostalih. Mi smo se odlučili samo na glavne proizvode konoplje, od ulja, sjemenki, proteina, brašni čaja, nego smo se proširili na 30 proizvoda, kako i prehrambene linije, tako i kozmetičke. Evo, mi smo u ovom slučaju odlučili biti samo u proizvodnji konoplje, dakle širiti našu proizvodnju konoplje u tom smjeru i biti upravo sa tom paletom, širinom proizvoda dostupnim prema svim raznim potrošačima. I to je evo, od izuzetno velike važnosti. Na okruglom stolu moglo se čuti i o financijskim potporama. Neke od mjera sa predstavnicima županije dogovara i sam Savjet mladih. Poljoprivrednici i mladi s područja naše županije imaju priliku povući 350.000 kuna različitih potpora preko jedne mjere. Tako da se nadam i ovom prilikom i pozivam se mlade poljoprivrednike s područja naše županije da se prijave na tu mjeru, a mi se nadamo da ćemo uspjeti i ono što je ranije bilo izdogovarano 100.000 kuna kako bismo ih podijelili mladim poljoprivrednicima s područja 26 jedinica lokalne samouprave, znači 28, zapravo 26 općina i 2 grada, da i svaku općinu ode po jedna jednokratna potpora od 3600 kuna. Organizacija razgovora u režiji Savjeta mladih zasigurno je dobro došla. Prilika je to da se poslušaju i druga mišljenja, razmjene iskustva, ali i čuje glas mladih poljoprivrednika, jer budućnost našeg agrara ipak leži u njihovim rukama.